održana 5. sjednica Gradskog vijeća Svete Nedelje. Burna rasprava na aktualnom satu. Vijećalo se i u Jakovlju. Bivša načelnica našla se na udaru kritika trenutne vlasti. Sastao se Zaprešićki stožer civilne zaštite. Zaključak, sve službe spremne su za krizne situacije. Forum mladih SDP-a pokrenuo humanitarnu akciju za djecu iz dječjeg doma Laduć. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Održana je 5. redovna sjednica Gradskog vijeća Svete Nedelje, na kojoj se raspravljalo o dvije točke. Vijećnici su verificirali zapisnik s prošle sjednice, a zadnja točka bila je zatvorena za javnost. Hoće li grad subvencionirati zbrinjavanje azbestnih ploča u gradu, saznali smo na aktualnom satu. Sjednica u Svetoj Nedelji započela je burnim aktualnim satom. Raspravljalo se o sanaciji azbestnih ploča na gotovo 170 kućanstava. Grad je trenutno u fazi izrade programa kojim bi sufinancirali zbrinjavanje salonitnih ploča. Financirat će se iz gradskog proračuna, a svaki stanovnik u reciklažno dvorište može dostaviti do 200 kila. Rekla je to savjetnica za prostorno-komunalne djelatnosti Renata Rožek. Osigurat će se neka sredstva, sve naravno u dogovoru sa Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, određeni iznos novaca s kojima će se ipak građanima ili znači, mjestu, to je tvrtci koja to deponira, znači, refundirati znači, do određenog iznosa za određeni broj kila znači, sa salonitne ploče. 200 kila svaki 6 mjeseci da se može deponirati. Oporba je bila glasna preispitujući vladajuću koaliciju o broju natječaja prijavljenih resornim ministarstvima, županijskim i europskim fondovima. HDZ-ov Damir Halužan tom je prilikom naglasio koje su sve projekte oni započeli i realizirali uz pomoć županijskog i državnog novca. Mitnica, dobili smo sredstva isto preko europskih fondova, znači kroz Ministarstvo turizma. Prijavili smo društveni dom Strmec, kad se otvorilo natječaj 7.4, to je 3 milijuna kuna koji se sad čeka, ajmo reći, da li će biti pozitivno ili negativno. Isto tako i za školu smo dobili u Vladimira Deščaka, znači dvoranu. To su sve sredstva koje grad nije do sada trebao. Da ne kažem, nasip u Strmcu, 100 milijuna kuna. Aktualna vlast naglašava kako je za prijavu na europske fondove prvo potrebno napraviti strategiju grada. Pa evo, vezano za EU projekte, velim, mi se ne možete prijavljivati, to jest možete, ali nećete dobiti ništa. Znači, što je vezano za strategiju grada. Znači, strategiju grada, primjerice, evo, gospodin Halužan jako dobro zna da nisu bili sposobni u cijelom mandatu je ovaj napraviti, mi ćemo je napraviti evo, već u prvih pola godine. Zadnja točka dnevnog reda, prijedlog odluke o kupnji nekretnina u vlasništvu stečajnog dužnika DORF DOO u stečaju, bila je zatvorena za javnost, a očitovanje o njoj očekuje se tokom tjedna. Na 4. sjednici općinskog vijeća održanoj u Jakovlju usvojen je prijedlog urbane aglomeracije i donesena je odluka o osnivanju savjeta mladih. Zbog prestanka dužnosti načelnice Snježana Bužinec razriješena je članstva u Skupštini Laga Sava, a nova predstavnica je načelnica Sanja Borovec. Zadnja točka, pitanja i prijedlozi, iznjedrila je 10 upita upućenih bivše vlasti. Bivša načelnica općine Jakovlje Snježana Bužinec našla se na udaru aktualne vlasti. HDZ-ov vijećnik Zdravko Poturica kritizirao je njenu izjavu u jednom lokalnom mjesečniku kada je govorila da aktualna vlast provodi projekte koje je pripremila bivša. To je jednostavno konstatacija da se vijeće nije bavilo nekakvim razvojnim programima. Dakle, dolazile su na dnevni red, u stvari moramo priznati da su svega 3-4 sjednice, znači nije ni moglo biti nešto bog zna kak. Dakle, išao je rebalans proračuna u kojem je samo jedna nova stavka, dakle nikakvi novi projekti, ništa od onoga što je Hrvatska demokratska zajednica obećavala prije izbora o nekakvim velikim projektima, dakle ništa osim nabave školskih udžbenika. Kritiku je primila i od strane HDZ-ovog Mateja Jozaka, koji se referirao na činjenicu kako bivša vlast nije redovno podnosila izvještaje povjerenstva o ravnopravnosti spolova. No Bužinec se pritom osvrnula kako vladajuća garnitura ne poštuje osnovnu demokratsku razinu i ne omogućava oporbi participaciju u povjerenstvima. Jednoglasno donesena odluka. Gospođa Bužinec se na zadnjoj sjednici vijeća prozvala nas vladajuće trenutno da smo po stranačkoj liniji postavili članove povjerenstva za ravnopravnost spolova. To uopće nije točno. Mislim,
članovi jesu, 4 od 5 članova jesmo članovi HDZ-a. Ako u zakonu stoji da bi se povjerenstvo trebalo imenovati iz redova predstavničkog tijela, dakle je li to bilo općinsko vijeće, gradska skupština ili županijska skupština, dakle iz redova udruga, i znači civilnog društva i iz redova nezavisnih stručnjaka. Mi znači u ovom času u povjerenstvu imamo 2 vijećnika, jednog iz HDZ-a, jednog iz redova oporbe koji je usput rečeno nezavisni, i imamo ostale 3 članice mlade, članice HDZ-a. Ovdje ste naveli da Mrtvačnica svake godine... Aktualna vlast na ovoj sjednici usvojila prijedlog za donošenje odluke o osnivanju savjeta mladih koji bi trebao implementirati mlade u život općine. Znači sve općine, većina općina i gradova imaju savjet mladih, to je jako dobar dio našeg projekta, znači mi smo osnovali taj savjet mladih, pomoći ćemo u rješavanju problema i što se tiče mladeži, a isto tako oni će sudjelovati u javnom životu općine Jakovlje. Zbog žustre rasprave između aktualne vlasti i oporbe, načelnica Borovec pozvala je sve vijećnike na zajedništvo neovisno o stranačkoj pripadnosti. U gradskoj upravi održana je sjednica stožera civilne zaštite. Članovi stožera stanje pripravnosti su ocijenili pozitivno, a službe su, zaključak je sjednice, spremne za potencijalne krizne situacije. Osim postojećih službi, stožeru se pridružila i jedna nova, a riječ je o Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja. Na prvoj sjednici stožera civilne zaštite glavna tema bilo je stanje pripravnosti za potencijalne krizne situacije. Pripadnici svih službi za zaštitu i spašavanje, ocijenio je stožer, spremni su za krizno djelovanje. Znači, bitno je da taj preventivni dio bude riješen kako treba, da se sve operativne snage dovedu u stanje mobilnosti takvog stanja da mogu, znači, u određenoj situaciji odmah stupiti u akcije spašavanja bilo koga, bilo čega. Načelnik stožera civilne zaštite Damir Benčević također smatra da je spremnost službi na zavidnoj razini. Naglasio je uspješne primjere djelovanja tijekom poplava i migrantske krize, a najavio je i uvježbavanje za potencijalne snažnije potrese. Sigurno znate da smo mi sigurni što se tiče ovih akcidenata u tipa poplave i da ćemo se sad pripremati i vježbati u iduće godine za potres, jer to još nismo probali, ovo sve drugo smo probali, i poplavu i migrantsku krizu, a pripremit ćemo se evo i za potres. Osim postojećih službi, stožer je sad bogatiji i za još jednu, a riječ je o Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja. Svojim znanjem i iskustvom, ova će služba, uvjeren je Vegar, biti od velike pomoći građanima. Imaju i ronioce, imaju i speleologe, imaju planinare. Nije u pitanju da li će ovdje biti samo u pitanju nekakva brda planine. Znači, oni se mogu uključiti i kod suicida nekakvih, znači kad se neko ubije, pa se nažalost baci u nekakvu rijeku, vodu ili bilo gdje. Znači, oni su vrlo bitna operativna snaga, jer imaju i potrebe pse, imaju sve. Dakle, ako je vjerovati stožeru, straha od kriznih situacija ne bi trebalo biti, jer sve su službe obučene i spremne za najgore situacije. Forum mladih SDP-a Zaprešić pokrenuo je humanitarnu akciju za djecu iz dječjeg doma Ladić. Akciju su pokrenuli povodom Međunarodnog dana djeteta, pa tako cijeli ovaj tjedan prikupljaju igračke, odjeću i male kišobrane za štićenike doma. Svi koji se žele priključiti akciji, svoje stvari mogu donijeti u prostorije Zaprešićkog ogranka SDP-a na Trgu žrtava fašizma 8 svaki dan od 17 do 20 sati. Trenutno skupljamo dječje igračke za djecu, pošto u dječjem domu u Laducu djeca od 5 do 15 godina, ali najviše ih je nekako u dobi od 11 do 15 godina. Onda skupljamo, znači, igračke primijenjene u toj dobi, rasklopive kišobrane i odjeću. Nadamo se da ćemo češće raditi ovakvu akciju, da će odaziv građana biti dobar i da ćemo zajedno moći uljepšati toj djeci koji su naši, znači, sugrađani iz naše okolice, jednostavno bivanje, život u domu. A osim foruma mladih SDP-a, lijepu gestu napravio je i Centar za mladež Zaprešić. U sklopu svog projekta naziva Nismo vas zaboravili, pripremili su filmsku večer za zaprešićke umirovljenike. U prostoru Fotokino video kluba umirovljenici su uživali u filmu, ali i ugodnom druženju. Ovo što imamo danas, tu projekciju,
Nama penzionerima to puno znači da se podružimo i da se još uvijek nečemu naučimo. Besplatne projekcije filmova je samo jedna od aktivnosti koje mi nudimo osobama, umirovljenim osobama na području grada Zaprešića. Imamo još besplatnu kineziterapiju koja se održava dva puta tjedno, likovne radionice, kreativne radionice, radionice ručnog rada, tečaj informatike i izlet. Stigli smo do kraja. Ostanite i dalje uz program Televizije Zapad i gledajte nas i sutra u isto vrijeme. Lijep pozdrav!